I nestalo mi memorije u prethodnom videu, ovo je nastavak, jel? Dakle, koje sve cijeli brojevi zadovoljavaju nejednadžbe, pod b. Imali smo minus 3 polovine manje od x, a x je manje od 7 polovina, 7 polovina je 3,1 polovina. Jel? I sad to nacrtamo. Kad kaže strogo manje, nema jednako, znači da su ovdje ovi otvoreni kružići ili prazni kružići, što znači da ne uključuje te brojeve u intervala. Ali on nas pita cijeli brojevi. Znači cijeli brojevi su ovdje rješenja, x je element skupa, znači minus 1, 0, 1, 2 i 3 zadovoljavaju ovu nejednadžbu, uvrštajte i gore. Znači ako uvrstimo 0, 0 je veći od ovog, manje od ovog, to je točno, znači pišemo minus 1, 0, 1, 2 i 3. Ok, to je to. Ovog pod C ću rešiti na ovom videu.